Dobar dan, hvala vam na dolasku. Evo, ponovno smo na Markovom trgu broj 4 pred Ustavnim sudom. Ovdje smo bili i 26.5. gdje smo govorili, dakle, o ocjeni ustavnosti dva zakona. Prvo je zakon o izboru zastupnika u Hrvatski sabor koji imamo ovdje slijeva, a drugo je zakon o izbornim jedinicama, odnosno našem traženju ocjene ustavnosti ta dva zakona. Nama je jako drago da svega nekoliko dana nakon naše konferencije je ovdje u Ustavnom sudu održana sjednica, odnosno održana je rasprava upravo na ovu temu, upravo o ustavnosti izbornih jedinica. Ono što je tragično i smiješno i zapravo izrazito žalosno što govori o sve, kako funkcioniraju neke od institucija, odnosno sve ono što u njima ne valja, a to je da se na tu raspravu odazvalo svega 4 od 13 dakle, članova Ustavnog suda Republike Hrvatske. Želim zahvaliti gospodinu Dolencu koji je pokrenuo ovu dakle, inicijativu, sjednicu kao izvjestitelj na ovu temu. Jako je dobro da se stvar otvara javnost, da se traže i stručna mišljenja, ne znam, DIP-a, Zavoda za statistiku i druga, i šire stručne javnosti, to je jako dobro, to je ono što mi želimo. Međutim, sramotno je da, recimo, gospodin Šeparović, koji je kum gospodina Vladimira Šeksa i pod čijim je definitivno utjecajem, ne dozvoljava jednostavno, odnosno nerado gleda u krajnjem slučaju na bilo kakve promjene izbornog sustava u Republici Hrvatskoj, a taj izborni sustav je, podsjetimo, ne samo preko Ustava, nego i preko pravosuđa, imenovanja sudaca, sabora i tako dalje, upravo skrojio taj Vladimir Šeks, veliki arhitekt hrvatskog političkog sustava. Vrijeme je da taj sustav koji je nepravedan, koji je korumpiran, koji je zastario, koji je protiv brojnih principa prava, morala, pravičnosti, jedan od najvažnijih je taj što glas svakog hrvatskog birača ne vrijedi jednako, dakle, abnormalne su razlike i prije su postojale. Međutim, to nije bio toliko veliki problem, a sad nakon zadnjeg popisa stanovništva to je katastrofalan problem, to je ključna tema i borimo se ovdje da se to promijeni. Dakle, mi ovo namjeravamo dobiti. Na koji način? Dakle, ocjena ustavnosti, Ustavni sud tu mora da se postavi na trepavice, mora presuditi da su izborne jedinice neustavne. Ako slučajno bi izbjegli to, nakon održanih parlamentarnih izbora mi imamo drugi alat, a to je tužba. Dakle, izborni sustav će se mijenjati. Ne vjerujemo u nekakve HDZ-ove najave. Oni već 12 godina ignoriraju zahtjev tadašnjeg saziva Ustavnog suda da se promijeni sustav. Podsjetit ću, samo kratko, znači 2010. godine tadašnji saziv, odnosno sastav Ustavnog suda, napravio izvješće u kojem piše da su izborne jedinice protivne zakonu, gdje piše, znači, da treba biti svugdje jednako plus minus 5%. Već tada gospodin Luka Bebić, Sanaderov izabranik u vrijeme vlade Jadranke Kosor 2010. dobiva to izvješće i on kao predsjednik tijela koje je, dakle, vrhunska, odnosno vrhunac zakonodavne vlasti, čini što? Ništa. Barba Luka nije učinio ništa i HDZ kao takav nije 12 godina učinio ništa, tako da neke njihove najave da će oni nešto, to sve odbacimo, tome ništa ne treba vjerovati. Ono što je ovdje bitno je da ili će se cilj postići našom ocjenom ustavnosti oba zakona prije izbora, ili će se postići tužbom nakon izbora. Dakle, oni su tu između čekića i nakovnja i neka bolje se prizovu pameti i neka počnu mijenjati sustav na način da bude pravedan, pravičan, kao što je svuda u normalnom svijetu, da je glas svakog građanina vrijedi jednako koliko je to moguće, a itekako je moguće. I neka to bude trajno nasljeđe za budućnost Hrvatske i hrvatskog političkog sustava. Dakle, ovaj stari Šeksov sustav mora otići u povijest, još je 2010. treba otići i mora se uspostaviti jedan modern, pravedan sustav. Bez toga nema dalje. Dakle, to je ključna stvar. Tu se odlučuje kako će se birati sabor, koliko će biti zastupnika, čiji će to zastupnici biti, ko će tvoriti većinu, ko će biti glas, ko neće, a iz toga dalje proizlaze svi zakoni, uredbe i tako dalje. Dakle, ne moram ni govoriti koliko je to važno. Evo, toliko danas o nama. Dakle, poanta je, ako se ne trgnu, a podsjećam, ne mogu se izborni sustav mijenjati godinu dana prije izbora, a izbori su za 2 godine parlamentarni, nego se moraju mijenjati, dakle, prije toga. I dobro je da je odmah krenula inicijativa. Ako slučajno bi opstruirao i dalje ovaj HDZ-ovski element unutra, onda ih nakon izbora čeka tužba. Dakle,
promjene će biti, na njima je da odrade svoj posao.